Bivši predsjednik države protiv sadašnjega Stjepan Mesić spočitava Ivi Josipoviću jer je u uredu predsjednika primio generale koje je on još 2000. prisilno umirovio. Primanje je organizirano na dan puštanja generala Gotovine i Markača na slobodu. Prijatelj, ali i počasni građanin. Tu je povelju dobio Mladen Markač danas u Lipiku na 21. obljetnicu prvog oslobođenog grada. Počasni građanin je i u Pakracu. Ne mogu pred vama govoriti da sam general. Ja sam ovdje među vas došao kao prijatelj koji je to bio 90. 91. 92. Kao generala ga je, baš kao i njegova kolegu Antu Gotovinu, nakon dolaska iz Haga primio šef države, što je 20 dana poslije zasmetalo Josipovićevu prethodniku. Nikada ne bi pozvao umirovljene generale koji su ovim pamfletom išli praktično protiv sustava. I posebno još i u uniformama da dođu na takav jedan prijem. Riječ je o otvorenom pismu 12 generala iz 2000. Generali pozivaju najodgovornije osobe i institucije države, a napose medije, da se odupru negativističkom i povijesno nekorektnom i neistinitom prikazivanju Domovinskog rata, da zaštite čast i dostojanstvo hrvatskih časnika i vojnika, da ne podliježu klimi olakog optuživanja i blaćenja. Pisali su generali, pa je ekspresno pisao i Mesić. Priopćenje o umirovljenju 7 generala. Je li na ovaj način predsjednik Josipović na neki način dezavuirao vašu odluku o umirovljenju? Je li im dao legitimitet? Pa ja sam to tako shvatio. Josipović na susretu sa splitskim antifašistima odgovara svojem prethodniku. Odluka je bila ispravna, ali prije 10 godina. To je bila prigoda u kojoj smo se sjetili Domovinskog rata. Ti ljudi su značili u Domovinskom ratu. Ostalom, predsjednik Mesić je bio umirovio generala Gotovinu. Da li je to značilo da i njega ne bi trebao primiti? Danas je, zaključuje Josipović, drukčiji odnos prema tim ljudima, pa nije siguran da bi bio prihvatljiv Mesićev način prema kojem bi Gotovinu i Markača pozvao sa suprugama i odvjetnicima i s njima malo porazgovarao.